Mnogo je danas razveselio ogroman red ispred Zagrebačkog Hrvatskog narodnog kazališta koji kao pokazuje da su Hrvati divan, kulturan narod koji baš voli balet. Red se naime stvorio za kupovinu karata za Orašara, a isto se dogodilo i lani. Ali onda se javio Zlatko Hasanbegović, inače član kazališnog vijeća HNK, koji kaže sve je to predstava u režiji ravnateljice Dubravke Vrgoč, koja je i onda i sada organizirala gužve i redove kako bi se mogla hvaliti svojim uspješnim radom. Pa je za tu priliku za snimanje gužvi prije nekoliko dana naručila i dron. Aida Šukurica. Tradicionalni božićni balet u HNK i već tradicionalna kolona za kupnju ulaznica ispred HNK. Dugo ste danas čekali na redu? 2 sata. Od kad ste tu? Od 8. Drugu godinu zaredom za mjesto na najizvođenijem baletu na svijetu, Orašaru, čekalo se satima. Jedino što se u odnosu na lani promijenilo je oblik kolone. Ljudi su čekali od 6 sati da bi kupili karte na blagajni. Red je doista veliki i napravno nas to veseli. Ulaznice se nisu mogle rezervirati, nego isključivo kupiti. I to na jednoj blagajni HNK ili preko internetske stranice, koja je zbog preopterećenosti i dalje izvan funkcije. Kako je krenulo trenutno blagajni i na online-u koji je zakrčen od zapravo naših gledatelja, doista mislim da ćemo prodati sve karte. Dok intendantica Vrgoč ponosno priznaje da je ovo veliko postignuće za HNK, Zlatko Hasanbegović, koji je član vijeća tog kazališta, kaže treba zapljeskati na predstavi koju je organizirala intendantica. Stvar je banalna. Umjesto 3 blagajne danas je otvorena samo jedna. I vrhunac svega, intendantica još prije 2 dana naručila dron, za što nam je pokazao i račun. Pa je tako samo kazalište, koje je očito i dalje na adresi Trg maršala Tita, platilo 1500 kuna kako bi današnju kolonu snimili iz zraka. Pa problem je kako nije, ali nemam izbora. Tim više nisam iz Zagreba, krenula sam u 5:30 iz Čakovca da bi došla i kupila ovdje ulaznicu. Mislim da to nije u redu. Tokom dana gledatelji su nam javljali da je došlo i do fizičkog obračuna nervoznih ljudi. A da su nervozni nije čudno, jer mnogi od njih satima su čekali da bi im na blagajni rekli da je ostalo tek nekoliko karata namijenjenih za online prodaju. Dakle, gledatelji su danas poniženi, podvrgnuti kolektivnom mobingu zbog razloga koji su naveo, navedeni da satima čekaju kako bi gospođa intendantica podigla samoj sebi spomenik koji treba biti snimljen na račun poreznih obveznika, naravno i iz drona. Fenomen zvan Orašar ili Ščelkunčik u HNK je prvi put igrao 1931. A iako je već desetljećima redovito na programu, gledateljima nije dosadio. Mogu još i to reći da u stvari sam ponosna što je takav red. Da ipak još ima nas koji želimo ići u kazalište. Za 14 izvedbi Orašara, za koje se prodaje oko 10.000 karata, ostalo je nešto više od 1000. Pa u red možete stati već u 10 ujutro.